Znači, drugim rječima, ekumenizam vam zapravo nije stran kao ideja. Ekumenizam kao ideja u smislu ekumenizma, znači biblijski ekumenizam, jedinstvo kršćana. Da. To da. Dok ekumenizam, jedinstvo svih religija, ne, iz razloga što to ne znači nepoštivanje drugih. Da. Naravno, Bog je dao čovjeku, svakom čovjeku slobodnu volju da može vjerovati u što hoće ili ne vjerovati. Međutim, jednostavno, budimo iskreni, sve religije svijeta vjeruje da su one prave, kršćanstvo, njegov zadatak je da evangelizira cijeli svijet, islam da islamizira cijeli svijet i zapravo su to kontradiktorne stvari i nespojive. Znači, iako ispada da na različite putove mi se svi molimo istom Bogu, ali ono što prema uvjerenju, znači prema pismu, ipak se tu radi o različitim bogovima. Ali Isus je, možda Isus radikalan i isključiv, a mi kršćani nasljedujemo njega, on kaže ja sam put, istina i život. I sad ako je on put, odnosno istina, onda drugi nisu put. Možda su drugi put, a on nije put, znači, ali on je za tu istinu, za to zapravo umro, očito, a ako on nije istina, onda je umro za ni za što, razumijete? Znači, poštujemo sve, ali ono što vjerujemo, što Biblija naučava, znači jedinstvo kršćana, cijelo tijelo Kristovo. Recite mi, da li postoji neka međunarodna koordinacija? Rekli ste da svaka zajednica na neki način samostalno djeluje, surađujete, družite se, ali da li postoji neka međunarodna koordinacija? Kao recimo, ne znam, unutar, na koncu konaca, protestantskih zajednica. Jel? Svaka je ona autonomna, ali postoji jedna konferencija. Da, postoje znači različiti savezi u različitim vjerskim zajednicama, pošto smo im nova crkva u Republici Hrvatskoj, znači mi sada ostvarujemo određene veze, znači sa nekim crkvama u Americi, u Engleskoj, u Švedskoj, u bilo gdje, u različitim dijelovima svijeta. Evo sada mi kao crkva Riječ života smo se uglavnom vjerujemo, Bog nam je dao viziju za ovo područje Slavonija i Baranja. Imamo prijatelje i u Srbiji i na različitim mjestima, znači u Bosni i Hercegovini, znači diljem Hrvatske. I jednostavno, to su neke božanske veze. Mi vjerujemo da Bog ljude spaja, poziva i da je On kreator svega. Recite mi, kad sam se, kažem, malo pripremao, vidio sam taj podatak o švedskom utjecaju na vas, ako se može tako reći, jel? Nakon ti sami se o tome nešto govorili, ali govori se o tome da vaša služba Božja je dosta dinamična, pomalo, ajde recimo uvjetno rečeno, amerikanizirana, ali postoje i veze sa Amerikom, sa pojedinim propovjednicima koji su dosta značajni u vašem radu. Da, postoji zato što Amerika ima jednu tradiciju, zapravo dugu tradiciju, znači ajde recimo te reformirane, odnosno pentakostne baštine, i kod njih su naravno savezi crkava u Americi, apostolske mreže daleko razgranatije, i naravno da oni kroz duže vrijeme djelovanja imaju jednu snažniju, da tako kažem, izgrađenu mašineriju i veći broj službenika i svega. I onda naravno iz toga i dolaze određene veze božanske gdje nas Bog povezuje sa različitim ljudima, ali kažem, ono što stvarno vjerujemo, Bog, crkva je organizam, a ne organizacija, i sjedište crkve nije nigdje zemaljsko, već nebesko. Znači. Recite mi, osim što, naravno, ono što je pretpostavka i temelj, a to je konzumiranje vaših vjerskih obveza, prava, osjećaja, naprosto vjere kao takve, vi imate dosta razgranatu i djelatnost, i medijsku, i izdavačku, pa da možda malo o tome govorite. Pa mi Crkva Riječ života u Osijeku, zasad smo tu u nekim pionirskom dijelu, znači, ali mi ima, znači, Crkva Riječ života u Zagrebu, ona, znači, ima redovito emisiju na TV Jabuka, prije to bilo na OTV-u. To je vaš gospodin Šičkova. Da, on to vodi, znači, i uređuje, pa budu i neki drugi gosti. Zatim imaju izdavačku djelatnost, časopis Karizma, dosta knjiga izdaje se, znači, tako da ta knjižara je na raspolaganju i nama. Ali mi kao crkva imamo dosta raskrnati rad. Mi imamo, znači, ta bogoslužja, imamo srijedom u 19. i nedjeljom u 18. sati redovno. Jedino u ljetnom periodu imamo nedjeljom ujutro u 10. Ove godine smo čak u 9 imali. Ali tokom tjedna, znači, imamo molitve, imamo omladinske sastanke, imamo rad sa muškarcima, rad sa ženama, bračnim parovima. Znači, različite skupine ljudi djelujemo, znači, na edukativno prema Svetom pismu, znači da oni budu što bolji učenici. Recite, da li planirate dogledno vrijeme
kako ja kažem, naprosto više kontaktirati sa državom, jer čini mi se da bi to bilo dobro i bi se time uredili pa, neke odnose, a i financijski se pomogli. Financije nisu presudne, ali su sigurno bitne za rad zajednice. Pa to jednostavno predajemo gospodinu. Znate, mi smo, ukoliko ja sam informiran, znači s obzirom da smo savez, onda ipak to savez, odnosno Zagreb, ovaj taj dio radi, čak je išla neka tužba prema Strasburu i to smo dobili presudu, ovaj, nešto je država čak neku ovaj, rekao bih, kaznu platila, mislim, ne znam čemu je bila sve potreba za sve to, ali još uvijek nemamo ugovor sa državom, znači gdje bi mi ovaj, imali osigurane neke temeljna vjerska prava, to je da možemo imati vjenčanje u crkvi, da ne moraju ljudi ići i u općinu ili raditi ove druge stvari, posjet zatvorima ili što god. Sve što ove zajednice, znači, sve što, što znači, imaju koje su potpisali ugovor, toliko je pitam, jer naprosto olakšavam. I naravno, onda i određena sredstva iz proračuna, jer naši vjernici su porezni obveznici koji plaćaju porez ovoj državi, onda je to u redu da proporcionalno tome i primaju kao svi drugi, znači je naravno pravnost koja bi... Jasno. I recite, polako moramo voditi ovaj naš razgovor i kraju, pa kako naprosto vidite perspektivu vaše crkve? Pa Bog nam je dao viziju, znači vizija je jedna objava od Boga što Bog želi raditi kroz našu crkvu i prva stvar koja nam je dao, naravno ne radi on, ovo kada kažem o nama, znači to ne isključuje druge, znači mi nismo jedini, nismo neki favoriti, ali ono što mi znamo što je Bog nama govorio, znači dao nam je viziju da prije svega propovijedamo evanđelje, radosnu vijest, znači Božju riječ beskompromisno, ovaj, jer vjerujemo da stvarno evanđelje, kao što stoji pisano, jeste sila Božja, da evanđelje je, nije samo nauka, ono je zapravo ovaj, sila, u toj poruci ima sila koja stvarno, zaista može promijeniti ljudske živote. Znači, u Hrvatskoj ljudi su čuli za evanđelje, ali istinsko evanđelje Isusa Krista da je propovjedano u Hrvatskoj i da ljudi žive to evanđelje, ova Hrvatska bi izgledala drugačije. Kada govorimo, evanđelje je radosna vijest o kraljevstvu Božjem, a kaže da se kraljevstvo Božje sastoji u pravednosti, radosti i miru po Duhu Svetom. Što znači da o pravednosti možemo raspravljati, sad to je više političari o tome govore, ali pravednost Božja kada bi bila na sceni, definitivno mnoge stvari u ovom društvu bi bile drugačije. Da, ali ne to kaže... nije problem samo Hrvatske, nažalost. Da, to je problem naravno, svih postkomunističkih zemalja. Znači, to je prva stavka, propovijed Božju riječ. Druga stvar, uspostaviti jaku lokalnu crkvu, znači koja će biti, ovaj, iz koje će proizaći u pravo vrijeme istrenirani ljudi koji će biti poslani za djelo Gospodnje, znači gdje ćemo započinjati kasnije druge lokalne crkve, diljem Slavonije i Baranje, nešto slično kao naša crkva Riječ života u Zagrebu, vrlo slična vizija, diljem Hrvatske. Mi smo, vjerujemo da nam je Gospodin dao mandat za ovo područje. Zatim, pardon, samo ako smijem prekinuti jedno pitanje. Da li u Slavoniji i Baranji osim Osijeku još postoji negdje Riječ Božja? Ne, za sada ne. Imali smo, službeno još imamo u Slavonskom Brodu, ali oni su bili prešli k nama sad navodno, vjerojatno. Držeću da će postoji, predstavljam puno posla, hoću reći. Da, postoji dosta posla. Ali jednostavno idemo jednostavno za Gospodinom, idemo ono dijelo koje on započe, on će i dovršiti, jer naše pouzdanje nije u nas, mi se samo stavljamo njemu na raspolaganje, on je zapravo taj koji čini stvari. Evo, hvala vam što ste bili gost, što ste predstavili rad vaše zajednice. Da li možda postoji nešto što vas nisam pitao, a vi mislite da je vaša... Pa evo, samo još jednu stvar glede vizije, nisam zaboravio. Znači, jedan poseban naglasak što nam Gospodin govorio jeste su mladi ljudi. Znači, u našoj crkvi je većina su mladi ljudi, više od pola. I to je ono što, vjerujemo, jedan mandat koji nam je Gospodin dao za mlade ljude. A mlade ljude je jako teško uvući nešto ako stvarno nemaju nešto upipljivo, živo i stvarno. A druga stvar što stvarno vjerujem da mladi ljudi jesu, kada ih Gospodin opremi, onda imamo radnike za kraljevstvo Božje na duže staze i zato vjerujemo da ove sve stvari vizije da će biti ostvaren, zato nam je Bog i dao ljude koji će to moći nositi. Znači, što bi još, ne znam sad da li sam nešto zaboravio, ali otprilike, evo još bi na kraju iskoristio u prigodu za pozivnicu, s obzirom da nam je 10 godina crkve, mi svake godine imamo jednu svečanu godišnju konferenciju crkve, koju ćemo ove godine također imati, znači od 11. do 13. studenog u hotelu Mursa, znači iznajmit ćemo jednu dvoranu, mislim da negdje oko 350 mjesta stane, i imati ćemo goste, bit će i domaćih i stranih.
i vjerujem da će biti jedno jako dobro vrijeme i ovo je poziv svim gledateljima da su dobro došli i ja vjerujem da stvarno ako dođu sa iščekivanjem od gospodina, da i gospodin može susresti, da njihovi životi mogu biti promijenjeni na bolje. Evo, hvala vam, gledatelji su čuli vaš poziv. Nadam se da ćete nas pozvati. Da popratimo. Naravno, evo, poziv stoji iza vas. A taj događaj... I pozvat ćemo vam pozivnicu. A očigledno, kad govorite o mladima, vaša zajednica ne strahuje od budućnosti, jer na mladima svijet ostaje. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Boži blagoslov.